U povodu osvajanja zlatne i 3 brončane medalje na 7. europskom paratekvando prvenstvu u bugarskom Plovdivu, prvog čovjeka grada Zagreba posjetili su članovi hrvatske paratekvando reprezentacije. Zagrebački gradonačelnik ugostio je hrvatsku paratekvando reprezentaciju, koja se može ponositi na osvojene medalje na 7. europskom paratekvando prvenstvu. Naša reprezentacija prvi puta je nastupala ove godine kao reprezentacija Hrvatskog paratekvando saveza na europskom prvenstvu u Bugarskoj. Od 4 natjecatelja u tehnikama osvojili smo 3 bronce i imamo europskog prvaka 1 zlato. Znači, rezultat je jako dobar ako se uzme obzir da je to prvi puta na europskom prvenstvu. Do sada su imali problem vezan za prostor u kojem treniraju, ali na sastanku s gradonačelnikom uspjeli su pronaći odgovarajuće rješenje. Ono što je bio naš veliki problem do sada, bio je prostor u kojem smo radili. Gospodin gradonačelnik nam je obećao sada da ćemo u tom prostoru moći nastaviti, a to je u prostoru Gredelja, dok se Gredelj neće zbog određenih komercijalnih razloga rušiti. Znači, do tada smo sigurni s prostorom, a nakon toga ćemo kasnije vidjeti i dogovoriti daljnje prostore. Na glavni problem, onaj vezan za prostor, osvrnula se i pročelnica Gradskog ureda za socijalnu zaštitu. Osnovni problem je problem prostora, ali to ćemo sa nadležnim uredom, a to je Ured za imovinsko-pravne poslove, zapravo rješavati i mislim da uspjesi govore sami za sebe. Ja kao resorna pročelnica ovog ureda mogu reći da sam posebno ponosna jer se radi o osobama sa invaliditetom. Zasad članovi paratekvandoa ostaju trenirati u svom starom prostoru, dok im se ne pronađe novi odgovarajući prostor gdje će moći trenirati i nizati svoje uspjehe na natjecanjima.